Hvala. Inicijativa za sve ove skupove danas koji se događaju u 13. Ko bi vas bilo? Nije ni ovo loše. Lijep pozdrav svim okupljenim roditeljima te svima koji sudjelovali u bilo kakvim prosjedima ili skupovima kao građani. Oni danas izgleda mogu smiju biti... Sad nakon toga slijedi javna rasprava, a nakon javne rasprave dokumenta. Isto tako nam se stavlja nastupljena jedino u toj ekspertnoj radnoj skupini koja ono što se mi znači protivimo, to je da nam se politika upliče... Da su ovdje doli na prepad, moram vam reći. Međutim, ja sam na jednoj konferenciji u Cavtatu i puno sam čekao. Zato što se moramo izboriti za bolju budućnost nas, društva, djece, za bolje vrijednosti, za bolji obrazovni sustav. Zato što kao odgajatelj u vrtiću smatram da usmjerenost na dijete ne može prestati čim ono izađe iz vrtića, da to treba nastaviti u školi. Sve potrebe, svi interesi djece prestaju onaj moment kad ono uđe u školu. Ja razumijem da roditelji, da nastavnici u školi moraju pratiti svoj program i plan, ali mislim da bi se trebalo više pažnje posvetiti djeci i njihovim potrebama. Zašto? Da bi djeca bila pametnija sutra. Da mi dijete ne bude, da mi ćer ne bude Markića sin Ilčić. A zašto ne? To je vjerovatno je došlo do dna i jednostavno ljudi više zbog djece nisu mogli pretrpljeti sve što je se trebalo prosvjedovati do sada. Tako da mislim da je ovo jedino što možemo odgovorno reći da radimo za svoju djecu.